prepoznati možda sebe, svoj životni poziv, a napose vezano uz današnje evanđelje i svoj brak. Nerijetko se događa nama vjernicima da nam se one normalne stvari čine nemogućima. Mislimo da je moj brak propao, da je drugi brak bolji. Često kada dođe u sukobi u braku, odustanemo, raziđemo se. Mislimo da ne možemo dostići taj ideal. Braćo i sestre, činjenica je da nema idealnog braka, savršenog braka. Činjenica je da nema idealne obitelji. Jedna je bila idealna, to je sveta obitelj, samo zato što je Isus bio centar svih njezinih ljubova. Naš, odnosno vaš brak, bit će idealan i savršen ako Isus bude centar svake obitelji, svakoga braka. Na nama je slušati glas Isusa Krista, slušati evanđelski nauk koji promiče i potiče na cjelovitu ljubav koja se odlikuje vjernošću, odgovornošću i trajnošću. Supružnici, oni ne trebaju nikada smetnuti s uma obveze koje su preuzeli i obećanja koja su dali pred Bogom i crkvom. Trebaju se čuvati i bježati od jeftinih izgovora poput onih kako se ljubav istrošila, a da se ne pitamo jesmo li što učinili da se to ne dogodi. Činjenica je, dragi vjernici, da ćemo pred Gospodinom jednom stati svi i polagati račun za to s koliko smo obilnošću prihvaćali Božju milost koju nam je Bog dao. Jesmo li se trudili odbacivati tvrdoću srca, a ne Božji plan? Jer okorjelo srca je najgori grijeh suvremenog čovjeka, a ujedno je to izvor svakog nereda i svakog drugog grijeha. Čuvajmo se tvrdoće srca. Budimo ponizna i blaga srca kakav je Isus Krist. Neka nas na tom putu prati i zagovara.